Pozdrav učenici trećeg razreda. Danas sam zajedno s vama na ovoj video lekciji glazbene kulture za treći razred i s temom izražavanje glazbom i uz glazbu. Ja sam učiteljica Andreja Kovač i zajedno ću vas provesti kroz ove zanimljive sadržaje. Što ćemo to danas naučiti? Naučit ćemo izvoditi glazbenu igru uz pjevanje, slušajući glazbu i prateći pokrete uz glazbu. Razlikovati bilogorsku igru u odnosu na igru svog užeg zavičaja. I ono najdraže, biti čuvari hrvatskih tradicijskih igara. Za početak pripremite bilježnicu i olovku kako biste mogli zapisati tekst ove glazbene igre, zatim slušalice da ne biste ometali ostale članove vaše obitelji. I ono što je još zanimljivo vezano za ovaj oblik učenja, da ovu video lekciju možete uvijek zaustaviti i ponovno pokrenuti. Glazbena igra Bilogore Paun Pase primjerena je dobi i sposobnostima učenika trećeg razreda iz područja tradicijske glazbe, no igraju ju i mlađa djeca. Na nastavi prirode i društva govorili ste o sadržajima koji pripadaju prošlosti, sadašnjosti i budućnosti. Igra Paun Pase je upravo igra koju su igrala djeca tijekom prošlosti. Istražite, možda su upravo vaše prabake i pradjedovi igrali igru. Igra spada u svadbene običaje. Što to znači? Pa to znači da su oni ovom igrom oponašali svadbu, događaj odraslih, i to na taj način da je dječak Paun odabirao djevojčicu koja mu se jako sviđa i izrazio na taj način svoje simpatije prema njoj, a već je dao naslutiti da bi volio da mu ona bude žena. Sjetite se vlaka u snijegu, istoimenog igranog dječjeg filma, i tamo su djeca upravo igrala i organizirala jednu seosku svadbu. Tekst glazbene igre je vrlo jednostavan, nema riječi koje bih vam posebno pojašnjavala. Ono što je vrlo bitno tijekom igranja ove igre, da su djeca složena u formaciju kruga. Unutar kruga nalazi se dječak Paun koji korača suprotno od samoga kola, a kolo se kreće u smjeru kazaljke na satu. Tijekom koračanja i pjevanja pokazuju tijelom ono što pjevaju. Pa tako će tijekom stiha Paun Pase trava raste biti prignuti prema tlu i oponašati čupanje trave. Tijekom stiha Pauna nam glava boli, objema rukama držat će glavu i ilustrirati bol u glavi. Isto otprilike će biti kada će pokazivati kako ga noga boli, zatim leđa i prsa. U stihu Paun trepti da poleti, raširit će obje ruke simbolizirajući krila ptice, odnosno Pauna. Na čije će dvore pasti? To bi u našem razgovoru otprilike značilo kao u čije će dvorište ući. Koga hoće okružiti ili negdje čak pjevaju zakriliti, to je upravo taj trenutak, što bismo rekli, svadbenog običaja, jer Paun u tom trenutku odabire djevojčicu koja mu se sviđa i kroz ovu igru izražava svu simpatiju prema njoj. Igra na tom dijelu prestaje i djevojčica koju je on okružio, zakrilio ili zagrlio postaje nova Paunica i nastavak igre slijedi s novom odabranicom. Igra se može igrati neizmjerno dugo, dok se svi ne izredaju, ili jednostavno dok ne poželite igrati nešto drugo. Da biste ovu igru što lakše naučili,
pomažu učenici kombiniranog odjela prvog i trećeg razreda područne škole Kaniška Iva iz osnovne škole Garešnica, koji ju redovito i s radošću igraju u svim mogućim trenucima, ne samo na satima glazbene kulture. Stoga vas pozivam da zajednički pogledamo kako to oni čine i kako biste u konačnici i vi tu igru što lakše naučili. Pauna nam glava boli, paune moj. Ajde. Pauna nam leđa bole, paune moj. Paune moj. Pauna nam noga boli, paune moj. Paune moj. Paun treći da poleti, paune moj, paune moj. Koga hoće zakriliti, paune moj, paune moj. I sad sam ja zagrlila Ivana, Ivan bi bio novi paun. I opet se igra ponovno. Vjerujem da nije bilo teško shvatiti moje prethodno objašnjenje, a uz ovu video snimku to još potvrditi. Stoga mogu vas samo pozvati da ovu igru čim prije naučite i povratkom u svoje razredne odjele odigrate sa svojim prijateljima i prijateljicama. Do tada vas srdačno pozdravljam. Do neke nove video lekcije ili nove igre.